Malo prije podneva središtem Zagreba prošla je povorka s 200-tinjak sudionika Zagreb Pridea 2003. Grupa za zaštitu i promicanje spolnih usmjerenja Iskorak i lezbijska grupa Kontra skupom su, kako tvrde, željeli upozoriti na svoj neravnopravan položaj u društvu. Za razliku od lani kada je povorka napadnuta, ove godine nije bilo incidenata jer je održavanje skupa pratilo iznimno jako policijsko osiguranje. Povorka je krenula sa Zrinjevca. Transparenti, zviždanje i skandiranje središtem Zagreba privuklo je pozornost mnogih. Dok su jedni u čudu gledali što se to događa, drugi su glasno izražavali nezadovoljstvo, vrijeđajući sudionike pogrdnim imenima i psovkama. Sudionici povorke nisu se obazirali. Na vrijeđanja su uzvraćali pljeskom i skandiranjem. Nakon polusatne šetnje, povratak na Zrinjevac. Okrjepa, ples i pjesma, ali i zaljubljeni pogledi. Da se ljudi osvijeste valjda, da vide da su svi jednaki, da imaju pravo na vlastito mišljenje. Zato što je dan ponosa i tu smo da proslavimo. Iako su pozivi za Gay Pride poslani i urede predsjednika države, vlade i sabora, nitko se od političara ove godine nije pojavio na Zrinjevcu. Lobirajmo i podržimo kazneni zakon, zakon o azilu, zakon o ravnopravnosti spolova sa zabranom diskriminacije na temelju spolne orijentacije. Osiguranje je bilo iznimno. Od ranog jutra šire središte grada vrvjelo je od policajaca. Ulazak u Zrinjevac strogo se kontrolirao, no izgleda nije bilo. Policija je izvijestila da je privela 7 osoba koje su brzo puštene na slobodu. Manje je emocija, manje je okupljenih znatiželjnika sa strane, manje je ispoljavanja netolerancije, manje je agresija, manje je nas koji smo se okupili. Na neki način čini mi se da skup ulazi u nekakvu rutinu. Hrvatska se i danas učila toleranciji. Koliko o njoj govori slika Zrinjevca opasanog željeznim ogradama i stotinama policajaca radi osiguranja manifestacije koja je u drugim državama postala dijelom turističke ponude.